Hvala Isusi Marija. Evo, lijepo vas pozdravljam i lijepo vas je vidjeti opet danas. Mene nešto muči, znate, ja slabo pamtim. Odnosno, brzo zaboravljam. Pa svima se događa kad tad, vjerujem. Ali onda iz toga možemo reći da opet neke stvari ponekad mediji nam nameću neka mišljenja, neke stavove, pogotovo kada je crkva u pitanju, prije će istaknuti neke loše strane crkve nego dobre strane crkve. Ne? A zapravo pritom onaj koji piše nije svet, nije svetac. Jer pravi, onaj koji je svetac je svjestan zapravo svojih slabosti. I onda, napravno, kada su svećenici u pitanju, oni će udarati, a ne dao Bog da on nešto pogriješi ili krivo izgovori, to će se po tome udarati. I mi to upijamo sve. Usput rečeno, znate što kaže Papa Franjo? Papa Franjo kaže da su svećenici poput zrakoplova. Vijest se o njima čuje samo kada padnu, a ima toliko koji lete. Ste razumjeli? Da. Ali nećemo se baviti tom temom, nego samo želim reći zapravo ta slika koju se prikazuje u crkvi, zapravo ponekad je to slika jednoga trenutka ili trenutka jedne slabosti, nečije slabosti. Ali da bismo ispravno govorili o crkvi, onda moramo gledati nju šire, cjelovito, dublje i iz prošlosti. Danas mi imamo razne obrazovne ustanove po cijelom svijetu. Znate, zahvaljujući kome? Zahvaljujući crkvi. Prva sveučilišta. To je crkva pokrenula pitanje obrazovanja. Zapravo, obrazovanje je bilo nekad privilegirano nekima, elitima, ali crkva je htjela da bude dostupna svima. I još ovo, crkva je ustanova koja se najviše brine za zdravlje, na primjer. Jer 1/4 zdravstvenih ustanova po svijetu pripada crkvi, katoličkoj crkvi. Da. Ako niste znali, sada znate. Zapravo to je crkva koja promiče zdravlje, promiče, zapravo možemo reći, poboljšanje uvjeta na zemlji, da čovjeku bude dobro. Da kraljevstvo o kojem govori crkva da nije samo nešto što će tek kasnije doći, nego da malo po malo tu sada već doživljavamo. Da ne govorimo o nekim karitativnim ustanovama, koliko dugo to već traje. Ako i gledamo i hrvatske prilike, prvi Caritas, na primjer recimo slučaj Zagrebačke nadbiskupije, to je naš blaženi Alojzije Stepinac, pokrenuo. Pitanje prva sveučilišta, pa i u Zagrebu, to je crkva pokrenula. Drugim riječima, mi danas bi ostali osiromašeni i na razini kulture, na razini obrazovanja, na razini drugih sadržaja zbog kojih smo danas sretni, da nije bilo crkve ovdje. Crkva to ne promiče. Zapravo, što možemo kroz ovo sve ustanoviti? Možemo ustanoviti da je crkvi više stalo do nas, do svakoga od nas, nego što je nama samima stalo do nas. Da, to je prava istina. I tu je opet pitanje shvaćanja crkve i njezine djelatnosti i njezinog djelovanja. Da nikako ne možemo gledati na crkvu kroz slabosti ovoga ili kroz slabosti onoga, nego gledati cjelokupno što čini tu crkvu. Ili što čini ta crkva. Dakle, to su dva pitanja. Što čini crkvu crkvom i što sama crkva čini za ovo društvo u kojem se nalaziš ti, u kojem se nalazim ja. Ja znam jedno, da nije bilo crkve, ja bi bio možda sigurno najveći zločinac. Da, vjerojatno. Najveći zločinac. Da nije bilo svećenika tu koji su mi rekli idi ovim putem. Da nisu moji roditelji bili odgajani u katoličkoj vjeri. Da nisu kroz crkvu dobivali pomoć za život. Mi smo živjeli stvarno oskudno. Kad sam ja išao u gimnaziju, evo, svijećom sam učio, svijećom. Ne reflektorima, ne žaruljemo, ne, svijećom. A ko mi je to dao? Župnik. Moj župnik mi je uvijek dao. Kad god dođem za praznike, daj uzmi svijeću, trebat će ti za učenje. Uz to sam učio. Da nije bilo crkve, ništa od mene. Prema tome, kada promatramo život crkve i u onim burnim trenucima, srednji vijek, sve do danas, a opet vidimo da kroz sve te burne trenutke uvijek cilja dobro čovjeka. Želi da budemo izgrađeni ljudi, da budemo cjeloviti ljudi. Zato pazimo na vijesti koje čujemo kroz razne medije. To je njihov posao. Moraju govoriti istinu o ovome ili onome, ali da ne previdimo, stvarno da ne previdimo istinsku stvarnost
koja je zapravo crkva, a nadilazi svačiju slabost, i tvoju i moju, jer smo svi jednako grešni. Ali crkva je sveta i čini puno toga da nama bude dobro u društvu. Najprije kroz obrazovanje, kulture i razne druge stvari, aktivnosti koje imamo na raznim mjestima. Ljubimo dakle svoju crkvu unatoč svemu što se protiv nje ponekad piše s pravom ili bez razloga. Ja se veselim što pripadam katoličkoj crkvi, stvarno. Ne zbog biskupa, nego zbog Krista. Veseli se i ti.